tim što sam krajišnik, što se ničega ne bojim, osim dragog Boga. Koji sam ja kreten, prije 3 dana napravio burek, nisam ga ni stavio da se petlje. Iš nikad neću piti jagodu i turšiju. Otkud od moje vješalce? A burek! Jebeti debelog čovjeka, pa zbog ovih situacija uvijek sam mislio da ću odlučati makar 30 kila. Pino! Gdje burek? Aj molim te, siđi sa mene. Ne skačeš ti na krevet, ti s nama, gotov je burek. Znači gotov je burek! Da mi obušem 30 kila. Šta je ovo u pičku, ma? Ode kuća. Alaj, što ode kuća? Izgore i burek.